Bog svima, ja sam Barbara sa bloga Foodiona i danas imam dvije objave. Prva je da ću pripremati jedan odličan proljetni kiš samo sa povrćem i to ekološki uzgojenim povrćem. A druga objava je da ću imati proljetni giveaway. Jej! U proljetnom giveawayu imat ćete priliku osvojiti čak 3 paketa u kojem će se nalaziti ekološki uzgojeno povrće i ostale namirnice sa točnim gramažama koje su vam potrebne za izradu ovog finog kiša kojeg ćete vidjeti u nastavku. Te namirnice bit će dovoljne za izradu kiša za 2 osobe. Osim toga, u paketu će se nalaziti detaljan recept sa slikama i svi postupci kako da izradite ovaj jednostavan kiš. Kako biste osvojili ovaj proljetni giveaway, potrebno je da me zapratite na YouTube kanalu klikom na gumbić. Ostavite komentar ispod ovog videa ili ispod Facebook objave. U komentaru trebate napisati koje je vaše najdraže proljetno jelo, a ja ću odabrati 3 najkreativnija koji će dobiti fini proljetni paket. Ajmo kuhati! Za proljetni kiš prvo ćemo napraviti tijesto. Tijesto ćemo raditi od integralnog i oštrog brašna u koje ćemo dodati hladni maslac, jedno jaje, pola praška za pecivo i malo soli. Zatim ćemo kratko prokuhati blitvu i špinat. Kuhanu blitvu i špinat ćemo pomiješati u kuhano vrhnje, dodat ćemo jedno jaje, sol, papar i malo svježeg sira. U brašno ću narezati hladni maslac. Sada ću dodati jedno jaje, malo praška za pecivo i malo soli i zamjesit ću glatko tijesto. Tijesto ću zatim zamotati u prozirnu foliju i staviti u hladnjak na 30 minuta. Dok je tijesto u hladnjaku, za to vrijeme ću pripremiti nadjev. U kipu ću i posoljenu vodu ću dodati očišćeni špinat i blitvu i kuhat ću kakvih minutu do 2. Kuhanu blitvu i špinat ću izvaditi na tanjur i ostaviti da se malo ohladi. Ohlađeno tijesto ću razvaljati na pobrašenoj površini, prebacit ću ga na kalup i staviti u hladnjak još 30 minuta. Blitvu ću narezati na tanke trakice i to ću pomiješati zajedno sa kuhanim vrhnjem, jajima, dodat ću malo papra i soli, time ću nadjevati polupečeno tijesto. Palit ću pećnicu na 200 C stupnjeva, peći tijesto kakvih 15 minuta dok ne dobije lagano zlatnu boju. Tijesto je gotovo, smanjila sam pećnicu na 180 stupnjeva. Pričekat ću kakvih 5 minuta da se malo tijesto ohladi, a onda ću dodati nadjev. Na kraju ću dodati svježeg sira, staviti u pećnicu na 180 stupnjeva 25 do 30 minuta i to je to. Je gotov, miriši odlično, pozivam vas da isprobate recept, pošaljite komentare i sudjelujte u darivanju. Ćao!